Kolega Jurčević i ja smo, možemo reći, dakle, jedini bili tu koji nisu bili dio ovog ili onog tabora i koji smo jasno rekli, dakle, neovisno ovim političkim prepucavanjima, dva brda, Milanović, Anušić dovodi načelnika stožera, pa Milanović mu to ne dozvoljava. Dakle, imamo mi puno pritužbi na Milanovića. Pazite, Milanović je 2013. vodio potpuno drugačiju politiku. Tada se vojska slala u Afganistan. Imali smo situaciju, ne znam, da se u Ukrajinu, koju Milanović sada naziva korumpiranom, slao je avione na remont, pa su i vraćali u kariolama. Dakle, imali smo i takve situacije. Svega se mi toga sjećamo, nismo to zaboravili. Tako da nismo ovdje u tom smislu sukoba na nijednoj strani, ali i profesor Jurčević i ja smo se složili sa jednom jednostavnom činjenicom. Ne može načelnik stožera političarima reći kakvu će odluku oni donijeti. Jer ovo nije pitanje samo vojske. Ovo je pitanje sigurnosti, ovo je pitanje turizma, ovo je pitanje moguće eskalacije sukoba. I treba donijeti političku odluku. Vidim da se neki kriju iza struke. Oni bi da čuju što kaže struka. To je najveća zabluda. Mi smo isto bili nositelji te zablude tamo 2015. kad se MOST pojavio, pa smo ljudima pričali o struci, o reformama, a onda kad smo ušli u politiku, dakle, jer smo bili neiskusni, mladi, nismo znali kako stvari funkcioniraju, pobjedili smo na lokalnim izborima u Metkoviću, proveli reforme, vratili dugove, izašli na političku scenu i ušli u Hrvatski sabor i pazi, svaki dan odluka koja je čista vrijednostna odluka. Dakle, bez vrijednosti, bez političkih odluka nema politike. Ne mogu se ja kriti iza Kundida i sad će on meni reći kako ću ja odlučiti u ovom slučaju. Ja sam donio političku odluku, imam jasan politički stav, a moj politički stav je mi trebamo pomoći humanitarno Ukrajini, vojno smo pomogli, dakle, stvarno preko svake mjere i u ovu misiju ne trebamo ulaziti jer će to ići u smjeru eskalacije dodatne sukoba. A ja postavljam pitanje svima onima koji nas, koji imamo takav stav, ne jer ga ima Milanović, ja bi ga imao, dakle, neovisno o tome što Milanović, neki će reći za potrebe svoje predsjedničke kampanje, vrlo vjerojatno istina radi, ja postavljam pitanje svima onima što će se dogoditi nakon američkih izbora ako Trump pobjedi u Americi. Kakva će biti politika NATO saveza gdje Sjedinjene Američke Države imaju glavnu ulogu i hoće li nas tada svi ovi koji nas nazivaju ruskim igračima tako nazivati? To je jedno pitanje za njih. I drugo pitanje za sve vas, kada govorimo o tome kakva će se odluka donijeti i hoćemo li slušati vojsku, generale, struku. Na eskalaciju ili deeskalaciju sukoba u Ukrajini i na Bliskom istoku utječu američki izbori. Pa pazite, Netanjahu dogovara s Bidenom na koji način će poduzeti ofenzivu i kakav će to utjecaj imati na američke izbore. I nama ovdje netko u Hrvatskoj prodaje hrvatskim biračima priču da je to pitanje struke. Nije, to je pitanje politike, jer je sve pitanje politike. Sve je pitanje politike. I nemojte nasjedati na one, ja sam bio u toj zabludi, 2015. godine, ali sam se, hvala Bogu, od te zablude otrijeznio. Sve je politika i sve su vrijednosti. A priče struke i svega ostaloga, to ne drži vodu.